Nakon što je početkom godine predstavljena mapa sa 633 točka preprekama za osobe u invalidskim kolicima, u suradnji s Turističkom zajednicom grada Dubrovnika od sada su dostupne i turističke mape na hrvatskom i engleskom jeziku. Veliki ovo korak za osobe s invaliditetom. Osim tih prepreka koje su popisane, već smo dodali i razne druge turističke atrakcije poput muzeja, hotela, ljekarni i drugih ustanova koje su pristupačne za osobe u invalidskim kolicima. I naravno svaku, uz većinu prepreka imamo i sliku i dodatni opis koja vrsta prepreke, koja vrsta atrakcije, na koji način se može pristupiti. Na mapama se, osim navedenih lokaliteta, nalaze i područja za slobodno kretanje osoba u invalidskim kolicima na području stare gradske jezgre, Uvale, Lapad i Lokruma. A sve, ističe Sjekavica, vrlo lako dostupno. Mapa je već online na web adresi accessible-dubrovnik-map.eu i tamo se nalaze sve tri mape, znači ovaj glavni portal sa mapom sa preprekama i dodatne mape na hrvatskom i engleskom jeziku sa turističkim atrakcijama. Ovakvom mapom od sada turisti mogu unaprijed isplanirati puteve kretanja kako ne bi gubili vrijeme na istraživanje nedostupnih lokacija. Ovu je ideju pozdravio i sam Davor Novevski, kojeg je život stavio u invalidska kolica. Pa moram odmah na početku reći da mi je ideja fenomenalna. Mislim, sve što se radi u tom smjeru da olakšava svakodnevicu ljudima u kolicima ili ljudima koji se, ne znam, teže kreću mi je super, ali ovo konkretno mi je fenomenalno. Baš sam imao malo vremena, sam si uzeo da istražim to, da se malo poigram s tom mapom i moram reći da sam oduševljen. Iako je ovo, kako sam naziv govori, turistička mapa, uvelike olakšava život i našim sugrađanima. Postojimo tu i mi koji živimo tu cijelu godinu i nama će to jako puno koristiti. Jer ne znaš, ja isto nisam iz grada, tu znam glavne ulice, ali opet ne znam te neke koje sporedne uličice. Ja isto konkretno odem na Google mape i nešto tražim tamo, ovo i ono. Ali ovo, baš vidiš da je neko doslovno otišao na ta mjesta, istražio, fotografirao i to vidiš da nije to napravljeno ofrljer, nego je doslovno je tamo svaka izbočina, svako osuženje, sve to tamo dokumentirano i to mi se jako sviđa. Ako je i bio motiv olakšati turistima, ističe Novevski, toliko se olakšalo i domaćem stanovništvu. Ajme, sad ću ispast da se ponavljam i ponavljat ću se, ali Dubrovnik nije nikako prilagođen. Ja znam da je dio toga ima i veze i sa arhitekturom i to je opet stari grad i sve ja to razumijem, ali postoje i neke stvari koje bi se mogle napraviti i koje bi se trebale i koje bi se čak relativno jeftino mogle prilagoditi i olakšati, a ne rade se. Tako da Dubrovnik nije baš friendly za ljude u kolicima. Ovo jest mali korak, ali nada se kako će se nadležni konačno početi baviti krucijalnim pitanjem rješavanja asfalta i betona. Mapa je, dodaje, izuzetno korisna i laka za korištenje i snalaženje, no iz vlastitog iskustva ističe i kako uvijek ima mjesta za proširenje poput obilježavanja parking mjesta za osobe s invaliditetom.